Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Jadran u kojima izdvajamo sljedeće. Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja otvorio završnu konferenciju projekta Holistik i pustio u pogon kamere koje će služiti za nadzor šumskih požara. Gradonačelnik Splita Ivo Baldasar uručio javna priznanja medalje grada Splita trojici splitskih policijskih službenika. Do kraja godine bit će završena obnova pročelja gimnazije u Kaštel Novom. Marijana Petir pokrenula postupak za isključenje Krešimira Beljaka iz HSS-a. Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja otvorio je jutro završnu konferenciju projekta Holistik, koji se na području naše županije provodio 30 mjeseci, a ukupne je vrijednosti 9,3 milijuna eura. Vatrogasna vozila, GPS uređaji, napredni tableti, softveri, kamere, nadzorni te motrilački sustavi samo su dio opreme koje je Splitsko-dalmatinska županija nabavila tijekom posljednjih 30 mjeseci u okviru projekta Holistik. Projekt Holistik je jedan od najvećih projekata koji je provođen u Republici Hrvatskoj, a koji se odnosi na zaštitu našeg okoliša, naše prirode. Splitsko-dalmatinska županija je bila lider, odnosno nositelj tog projekta. Uz nas je još bilo 20 partnera iz 8 drugih država, tako da smo povukli negdje oko 7,5 milijuna kuna bespovratnih financijskih sredstava za unapređenje protupožarne zaštite, jer znamo koliko je bitna ta protupožarna zaštita, odnosno rano otkrivanje požara. Ukoliko se požar otkrije u 5-6 minuta onih početnih, da se vrlo lako gasi i da evo, na taj način priječimo i velike materijalne štete i na jedan način i moguće ljudske nesreće, ozljede itd. U projektu sudjeluje 20 institucija i organizacija iz 8 država, i to Italije, Slovenije, Grčke, Albanije, Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Koordinator projekta za Crnu Goru, odnosno prijestolnicu Cetinje, je Luka Jovičević, koji je iznimno zadovoljan realiziranim tijekom projekta. Mogu reći da je projekat Holistik imao veliki odjek u našem gradu, to je ne samo grad nego i državi. U svim radnim paketima smo bili aktivni, jedino nismo u 7 koji je bio masa. Najviše benefite od našeg projekta imale su te kamere koje smo imali iz radnih paketa 5 i 6 i kao i oprema za naše vatrogasce u prijestolnici Cetinje, koja je od velikog značaja za naš organ. Projekt Holistik zanimljiv je iz više razloga, no najznačajniji su sprečavanje i predviđanje požara i mjerenje utjecaja seizmičke aktivnosti na zgrade od javnog interesa. Dubrovačko-neretvanska županija se posebno bazirala na takva mjerenja. Dobili smo zaista vrijedne podatke, dakle na osnovu tih podataka koje smo prikupili iz projekta Holistik, sada znamo koje bi nam zgrade mogle pretrpjeti teža oštećenja u slučaju većeg potresa i možemo preporučiti da one institucije, oni sadržaji koji su u tim zgradama budu na neku drugu i sigurniju lokaciju i izmješteni. Opći cilj Holistika je poduprijeti održivo upravljanje zajedničkih prirodnih resursa kroz prevenciju požara i poduprijeti održivo korištenje biomase kroz zaštitu vrijednih prirodnih resursa. Najznačajnije od projekta Holistik je zapravo ta mnogobrojna oprema, postrojenja, seizmološka mjerenja niza građevina ovdje na području i Republike Hrvatske i drugih zemalja koje sudjeluju u projektu. Tako da je, mislim da iza ovoga će stvarno ostati veliki broj opreme, skoro 50% sredstava cijelog projekta je uloženo samo u informacijske komunikacijske tehnologije koje su namijenjene prevenciji od požara, potresa i korištenje zapravo biomase je bilo isto jedan od elemenata ovoga projekta. Glavni ciljevi projekta su razvoj sustava za vatrogasnu prevenciju, razvoj obnovljivih izvora energije te razvoj prevencije i nadzora u slučaju potresa, dok je Holistiku svrha primijeniti niz mjera za sprječavanje šumskih požara i provedbu učinkovitog sustava praćenja šumskog požara. Tijekom ovih 30 mjeseci upravo to je ojačalo suradnju s prekograničnim partnerima, poboljšalo infrastrukturu u vatronadzoru i uspostavilo sustav za otkrivanje šumskih požara u prekograničnom području i protokol za protok informacija.
Gradonačelnik grada Splita Ivo Baldasar danas je u velikoj vijećnici gradske uprave uručio javna priznanja medalja grada Splita trojici splitskih policijskih službenika Goranu Pfajferu, Davoru Ajdukoviću i Predragu Kuncu. Na inicijativu policijske uprave Splitsko-dalmatinske, grad Split odlučio od ove godine dodijeliti posebna priznanja grada Splita najzaslužnijim policijskim službenicima. Prema mišljenju same policijske uprave ove godine, tako su priznanja zaslužili Goran Pfajfer za istaknuti rad kojim je potvrdio dostupnost policije građanima i važnost partnerstva te posebnim angažmanom u brizi za rizične skupine i zaštitu mladih. Davor Ajduković za istaknuti rad kojim je pridonio sigurnosti građana te stvaranju povjerenja stranih državljana u radu hrvatske policije, te Predrag Kunac za istaknuti rad na terenu po problematici prometa, kao i za rad kojim je u vrijeme turističke sezone pridonio realizaciji različitih ciljeva. Koje značenje policijskim službenicima predstavlja medalja grada Splita, skromno je ispričao Goran Pfajfer, policijski službenik i policijski inspektor policijske uprave Splitsko-dalmatinske. Mi samo radimo svoj posao, radimo ga sa srcem. Svi mi i naše kolege koji evo ovo priznanje isto smatramo da je nekako sve policija grada Splita. Mi smo danas tu, ali ovo je priznanje cijeloj našoj policijskoj upravi. Ovo priznanje je samo formalna potvrda kvalitetnog policijskog rada, jer ono što policijska uprava zapravo želi dobiti jest kvalitetniju suradnju policije s građanima. Ovo je samo jedan mali detalj u onome što mi razvijamo, to je onaj famozni policajac u zajednici, ne kao floskula na papiru, ne kao ideja suživota policije sa svojim građanima. I mislim da mi smo na dobrom putu u sve primjedbe i nevolje kroz koje prolazimo svi zajedno. Ovlašteni za obavljanje poslova načelnika policijske uprave Splitsko-dalmatinske Slobodan Marendić osvrnuo se i na novi način policijskog djelovanja koji se temelji na ideji da policijski službenici i građani rade zajedno i na različite kreativne načine rješavaju aktualne probleme na razini lokalne zajednice. Policajac u zajednici nije Slobodan Marendić, a nije ni Paško Ugrina. Znači, vezati to za nas dva greška. Policajac u zajednici je policijska filozofija, način suživota svakog od nas koji smo u odori u civilu, a radimo policijske poslove. Dakle, mi smo oni koji smo na usluzi i koji želimo pomoći. E, ponekad to tako ne izgleda, pa onda ispada problem možda nekad veći nego što je. Ali vjerujte, ideja u strategiji našoj i u biti onog što radimo je biti na usluzi građanima i dovesti u red ono što zaista nije u redu. Medalje grada Splita koje su dodijeljene trojici policijskih službenika za njih imaju dodatnu vrijednost jer su ih za nagrade predložile njihove kolegice i kolege, smatrajući da su upravo oni dali posebni doprinos na čuvanju mira i sigurnosti našega grada i županije. Razinom sigurnosti zadovoljan je i sam gradonačelnik Ivo Baldasar. Ja sam po svim ovim izvještajima, smo jedan od najsigurnijih, ako ne i najsigurniji grad u Hrvatskoj, što znači da smo jedan od najsigurnijih gradova u Europi ili inače Hrvatska, po svim izvještajima relativno sigurna, upaduje sve vrste delikata i krivičnih djela su u padu. Ono što je najvažnije, sigurnost turista je apsolutno, su sigurni i sami turisti u svim izvještajima kažu da se osjećaju vrlo sigurno, vrlo mirno. Policajac u zajednici nažalost još nije prepoznat od strane građana, ali s obzirom da je Split među najsigurnijim gradovima u Republici Hrvatskoj i da se policijski službenici trude povezati s građanima, nadamo se da će i građani to uskoro prepoznati i zajedno raditi na rješavanju problema kako bi ovakvih priznanja bilo što više. Na vojnom poligonu Eugen Kvaternik u Slunju u tijeku je međunarodna vojna vježba Immediate Response 16. Vježba traje već 10 dana, a provodi se istodobno u Hrvatskoj i u Sloveniji. U vježbi sudjeluje više od 2000 vojnika iz Hrvatske, svih njenih susjednih zemalja, te Kosova, Makedonije, Velike Britanije i SAD-a. Zapovjednik Hrvatske kopnene vojske general pukovnik Mate Ostović kazao je da se vježba provodi radi izgradnje povjerenja i promicanja regionalne sigurnosti i stabilnosti, jačanja partnerskih sposobnosti i unapređenja interoperabilnosti s sudjelovanjem zemalja članica NATO saveza i partnerstva za mir. Osim pješačkih i motoriziranih snaga, u vježbi sudjeluju i američki borbeni avioni F-16. Na pitanje služi li ta vježba kao priprema za raspoređivanje hrvatskih oružanih snaga sljedeće godine u istočnu Europu i na Baltiku,
Uljanik, Ostović je odgovorio da bi se dogodine tek trebale obaviti pripreme za to, ali da je Hrvatska vojska spremna za sve zadaće. Predstavnik zapovjedništva američkih oružanih snaga za Europu, brigadir Mark Nelson, istaknuo je kao posebnost vježbe komunikaciju među 7 zemalja. Rekao je da su radijske komunikacije i druge vrste komunikacija bile uspješne i da su standardizirali uobičajene operativne komunikacijske procedure. Također je rekao da su imali mnogo zajedničkih vježbi, te da su one od početka bile sve opsežnije, a svakim danom i sve uspješnije jer su uklanjali pogreške, što je važno za podizanje međusobne operativnosti. Krajem 8. mjeseca započela je obnova pročelja gimnazije u Kaštel Novom, a završetak investicije vrijednje 300.000 kuna očekuje se do kraja godine. Za samo 2 mjeseca ove bi skele trebalo zamijeniti potpuno obnovljeno pročelje zapadne, istočne i južne strane Kaštelanske gimnazije. Rekonstrukcija oronule fasade krenula je početkom 9. mjeseca. Obnovu u potpunosti financira grad Kaštela, a vrijednost investicije je 300.000 kuna. To čovjek kad se počne raditi nikad ne zna točno kad će završiti. Ali će se, evo, konačno dobit škola ono lijepo lice, lijepi sjaj kakav i zavrijeđuje. Ovo nije prvi put da je pročelje škole trebalo obnavljati. Zbog blizine mora i duge izloženosti morskim utjecajima ona brže propada. S obzirom da zgrada današnje gimnazije datira još iz 1911. godine, ravnateljica Kezerle ističe da će nova fasada biti u skladu sa secesijskim stilom same zgrade. Promjena će jedino biti vidljiva u boji. Dosadašnju limun žutu najvjerojatnije će zamijeniti smirenija oker. Pa to je škola iz 1911. godine, doba secesije. Trudit ćemo se i bojom i naravno održat će se i sama ornamentika koja tu postoji sačuvati. Dakle, sve onako kako je bilo i prije. S obzirom da su radovi na školi započeli malo prije početka nastave, mnogi su se pitali zašto se čekalo baš to razdoblje, odnosno zašto se pročelje nije moglo obnoviti za vrijeme ljetnih mjeseci kada nema nastave. Ravnateljica Kezele ističe da se radi o opravdanim pitanjima, no da početak izvođenja radova ima veze isključivo sa visokim i niskim temperaturama. Naime, na pročeljima i svim vanjskim dijelovima zgrada ne može se raditi ni kad je prevruće, ni kad je prehladno. Pa je ovo razdoblje kraja ljeta i početka jeseni idealno za građevinske radove. I visoka i preniska temperatura ne dolaze u obzir, a nažalost evo mi jedini dobar period imamo dok školska godina traje. Učenicima nije baš jednostavno, trebaju biti često i prozori zatvoreni u onom dijelu gdje se radi. Nema buke toliko, dok je bilo čišćenje i pjeskarenje, onda je bilo malo i buke, sad je to sve mirno i tiho, ali eto malo bude zagušljivo, malo je teško. Ali jučer smo imali baš roditeljske sastanke i roditelji kažu kad je to za boljitak sve ćemo pretrpjeti. Osim pročelja, Kaštelanska gimnazija vapi za obnovom dvorišta, no ono će svoj trenutak za sada ipak malo pričekati. Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja danas je u pogon pustio 4 kamere koje će služiti za nadzor šumskih požara na području naše županije. Uz to upoznao se uz sam rad kompletnog video nadzora u Županijskom vatrogasnom operativnom centru, te je predstavio i bespilotnu letjelicu koja služi za lociranje i procjenu požara. Župan Splitsko-dalmatinski pustio je u pogon dodatne 4 kamere video nadzora šumskih požara nabavljenih kroz projekt Holistik, a namijenjene području Splitsko-dalmatinske županije. Na taj način rješavamo problem rane dojave požara i organizacijski sistem bržeg dolaska do mjesta intervencija i predviđanje broja snaga koje su potrebne za gašenje toga požara. Župan Ževrnja pri puštanju kamera u pogon istaknuo je da je projekt Holistik od iznimnog značaja za Splitsko-dalmatinsku županiju, pogotovo jer je ona jedna od najugroženijih od požara na otvorenom. Svake godine štete od tih požara se mjere u desecima milijuna eura i evo zbog toga ovo
ova oprema će u mnogome pridonijeti, znači to je prevencija i rano otkrivanju požara na otvorenom. Vidjeli smo sad iz ove prezentacije ove naše kamere koje su smještene u Sinju, u Mišu, na Hvaru i u Kaštelima, znači imaju opseg gotovo do 20 km. Na taj način evo, mogu pokazati tu točku nastajanja požara i odmah uputiti snage na rano, znači gašenje i na taj način zaustaviti tu vatrenu stihiju. A u zaustavljanju vatrene stihije vatrogascima će pomoći i zapovjedno vozilo nabavljeno u sklopu ovog projekta. Najsuvremenije je to vatrogasno vozilo u Hrvatskoj opremljeno s elektroopremom, signalnim sustavom, bespilotnom letjelicom, meteorološkim senzorima, prijenosnim uređajem za mjerenje vlage, softverom za mapiranje i detekciju ljudi, poslužiteljskim računalom, LCD zaslonima, bežičnim ruterom, a sve to u vrijednosti nešto većoj od 1 000 000 kuna. Znači iz kojih će se upravljati sa svim procesima, pratiti sve znači, snage i na zemlji i u zraku, odnosno kad naderi. I na taj način mislim da smo jedna od najopremljenijih vatrogasnih županijskih postrojbi. Danas su u pogon puštene kamere u Sinju, Omišu, Kaštelima i na Hvaru, a prethodno su postavljene i puštene u funkciju one u Parku prirode Biokovo, na Marjanu i na Paklenjacima. Uskoro se očekuje uključivanje video nadzora Hrvatskih šuma. Tako da ćemo u naredne 2 godine imati pokrivenu kompletnu županiju i dobivati kvalitetnu dojavu i brzi izlazak na gašenje svih intervencija. U sklopu projekta Holistik nabavljena je i bespilotna letjelica ili popularno zvani dron koji služi za lociranje i procjenu požara te u analizi gašenja i daljnjih upotreba vatrogasnih snaga na samom požarištu. Taj dron ima i tako ultra crvenu kameru koja nam dosta dobro će nam doći po pogašenju požara da pronađemo žarišta koja još treba dogasiti, koja su ostali na samome tome požaru, tako da je to jedna kvaliteta, napredna kvaliteta u radu vatrogasnih postrojba na ovom županiji. Bitno je napomenuti i da sve kamere koje su stacionirane u Županijskom vatrogasnom operativnom centru u Splitu, sve pojedinačne kamere imaju i određena dobrovoljna vatrogasna društva, te tako su izravno uključena u proceduru zapovijedanja i gašenja požara na njihovom području. Zastupnica u Europskom parlamentu te članica predsjedništva i glavnog odbora Hrvatske seljačke stranke Marijana Petir jučer je na izvanrednoj konferenciji za medije izvijestila da je sa svojim stranačkim kolegama, među kojima su i oni koje je predsjednik stranke Krešo Beljak nedavno suspendirao, pokrenula postupak pred nadležnim stranačkim tijelima za Beljakovo isključenje iz HSS-a. Naime, članovi HSS-a su nezadovoljni radom čelnika stranke Kreše Beljaka te su pred nadležnim stranačkim tijelima pokrenuli postupak za isključenje Beljaka iz stranke, kao i postupak za nadzor vođenja HSS-a. Petir je kazala da su s njom predstavnici 10 županija. Istaknula je da se održalo predsjedništvo HSS-a, a da neki članovi predsjedništva nisu pozvani. Nadodala je da je to kršenje statuta te da ga krši Krešo Beljak. Kao razlog tome je navela da Beljak provodi čistke jer su pojedini članovi izrazili nezadovoljstvo vođenjem stranke. Smatra da Beljak ruši dobar ugled HSS-a u hrvatskom narodu i hrvatskoj javnosti. Beljaka je prozvala da je HSS vodio na protuzakonit i protustatutaran način, te da je suspendirao dio članstva koji mu se protivi kako ne bi mogli sudjelovati u glavnoj skupštini stranke. Podsjetimo, Krešo Beljak, predsjednik HSS-a, nakon izbora je privremeno suspendirao 100-tinjak članova stranke. U međuvremenu je suspenzija ukinuta za 70-tak članova, ali ne i za najzvučnija imena poput Marijane Petir i Darka Korena. Tvrđava Gripe je spomenik kulture koji je spasio Split od sigurnog uništenja i osvajanja od vojske Osmanlijskog carstva, a danas stoji zapuštena i niti jedna institucija ne vodi brigu o čistoći i kontinuiranom održavanju tvrđave. Upravo zbog odsutnosti volje službenih gradskih institucija, dr. Joško Kalilić radi na projektu Čista i uređena Tvrđava Gripe. Nekada strateška točka obrane u doba Osmanlijskog carstva koja je spriječila napade i osvajanje Splita od strane turske vojske, a danas zapuštena tvrđava površine od oko 15.000 metara kvadratnih koja stoji obrasla visokom suhom travom, razbacanim kamenjem, različitim otpadom unutar i izvan bedema. Iako su unutar tvrđave smješteni Pomorski muzej Split, Državna arhiva te dio Umjetničke akademije, niti jedna institucija ne vodi brigu o čistoći i kontinuiranom održavanju tvrđave. Ja sam prošetao malo svim dijelovima tvrđave da vidim u kakvom je stanju
Jako sam bio neugodno iznenađen da je svi bedemi su puni izrasle suhe, visoke trave, raslinja, puno smeća, otpada, razbijenih zidova, kolnika, kamenja. Dakle, jedna totalna zapuštenost. Visoka suha trava potencijalno predstavlja opasnost od požara, a pravu pošast predstavljaju brojna stabla pajasena, poznato kao smrdljivo stablo, kojeg stručnjaci smatraju najinvazivnijim stablom na svijetu, koje svojim brzim rastom oštećuje kamene bedeme. I dok tako bedeme okružuju divlji pajaseni, suha trava, raznovrsni otpad i brojne otpale suhe grane, grad Split ne zna tko je nadležan za trajnu brigu o tvrđavi. Grad Split preko svojeg odjela za kulturu kažu da oni još nisu donijeli odluku ko bi trebao preuzeti brigu o trajnom uređivanju, čišćenju i održavanju ove tvrđave. Kao da sav taj otpad nije dovoljan, dr. Kalilić upozorava na još jedan postojeći problem. Ali evo, ko će doći ovdje u ovu travu, tu je i pseći izmet, tu su škovace, otpad svih vrsta. Dolaze i ovisnici i beskućnici, čak sam pronašao i prostoriju gdje beskućnik spava. Upravo zbog toga dr. Kalilić je samoinicijativno organizirao projekt Čista i uređena tvrđava Gripe, u sklopu koje poziva sve volontere na ekološku akciju čišćenja na tvrđavi Gripe. Evo, ja sam voljan organizirati volontere i napraviti volontersku akciju kao na Turskoj kuli, gdje bi uz pomoć ovih nekih splitskih poduzeća kao parkovi nasade, pa i vatrogasci i Gorska služba spašavanja uz kontrolu konzervatorskog odjela organizirali bi jednu subotu da se ovo sve očisti, uredi, pokusi trava. Glavni poslovi za volontere bili bi košenje trave i niskog raslinja, uklanjanje otpada, sakupljanje suhih otpalih grana te razbacanog kamenja, a dr. Joško je ukratko rekao svoj operativni plan čišćenja. Ja sam podijelio tursku, ovu tvrđavu Gripe kao i Tursku kulu na 25 parcela. Dakle, pola unutarnje strane bedema i pola s vanjske strane. Tako da volonteri znaju na koju parcelu, fiktivnu parcelu, jel tako se naziva fiktivne parcele, će znati gdje ići, gdje čistiti. A evo tko se sve može prijaviti za volontiranje za ekološku akciju čišćenja. Svak se može prijaviti osim djece, svi odrasli, klubovi, udruge, kogod je ljubitelj spomenika kulture, ove tvrđave i ko želi da naš grad izgleda ljepše i čistije. Akcija čišćenja organizirat će se jednu subotu nakon što se prijavi dovoljan broj volontera i zainteresiranih institucija. Nadamo se da će odaziv biti velik te da će potencijal tvrđave s predivnim pogledom na čitavi grad konačno doći do izražaja. U Splitskom domu mladih jučer je predstavljen program Europske unije pod nazivom Kreativna Europa, u sklopu kojeg umjetnici, kulturni profesionalci i organizacije u različitim umjetnostima poput filma, televizije, glazbe i slično imaju prilike povući znatna sredstva iz europskih fondova. Program Kreativna Europa obuhvaća 4 kategorije natječaja, književne prijevode, mreže i platforme te projekte suradnje. Upravo je suradnja jedan od ključnih elemenata programa u kojem se europskim kolegama sudjeluju već brojni hrvatski projektni partneri, odnosno hrvatske institucije iz područja kulture. Na predavanju i radionici zainteresiranim djelatnicima u kulturi objašnjeno je kako povući sredstva iz EU fondova. Radi se o programima koji su primarno interdisciplinarnog, dinamičnog, komunikativnog tipa sadržaja. Dakle, ne radi se o projektima koji su na neki način linearni i statični, i upravo to na neki način pokušavamo iskomunicirati sa našim korisnicima na ovim radionicama, da ih potaknemo da na neki drugi način promišljaju kulturu, da aktiviraju sve svoje potencijalne resurse i zajedno sa publikom grade aktivnost. Iako je u svojem govoru naglasio kako je grad Split grad kulture i umjetnosti, pročelnik službe za kulturu, umjetnosti, staru gradsku jezgru grada Splita, Siniša Kuko, novinare je iznenadio priznanjem da ne zna koliki to iznos grad Split godišnje dobije za kulturu iz europskih fondova, a nije nabrojao niti projekte na koje se taj novac troši. Jesam, ja sam šef za kulturu, ne mogu vam reći točno precizno, zato što su u tijeku neki projekti.
Pa upravo sam pričao sada da imamo neke projekte, nemamo toga puno i radimo na tome. Šef za kulturu grada Splita nije se mogao sjetiti niti koliko je novaca grad Split povukao za kulturu iz fondova prošle godine. A kažem, nemojte me oko toga, sada mi smo odradili, pogledajte, ne mogu na pamet se sjetiti za muzej grada Splita koliko smo odradili, tu smo imali tu prezentaciju, to je i ova struktura prije nego sam ja uopće postao pročelnik odradila i tu je provedena jedna rekonstrukcija, unaprijeđenje muzeja grada Splita u smislu energetske učinkovitosti i gdje će se taj program nastaviti dalje. Iako dakle ne znamo točan iznos, djelatnicu kulture odgovorit će da se ne povlači dovoljno. Potrebna je, kažu, politička volja i zajednička suradnja gradskih vlasti i samih profesionalaca koji rade u sektoru kulture. Iz Europskog socijalnog fonda su nam na raspolaganju zaista velika sredstva. Samo platforma Doma mladih može povući više od 1 milijun kuna u narednoj godini za afirmiranje Doma mladih kao društveno-kulturnog centra. Međutim, za to nam treba politička volja da se Dom mladih afirmira kao društveno-kulturni centar, odnosno treba nam odluka lokalne vlasti da prostor Doma mladih želi otvoriti u tom smjeru široj javnosti i udrugama. Na natječaj programa Kreativna Europa nije se javio veći broj umjetničkih organizacija iz Splitsko-dalmatinske županije, pa je ovo predavanje radionica bilo namijenjeno svima onima koji nisu dovoljno upoznati s projektom, a već sada znaju da imaju neku dobru ideju koju bi mogli prijaviti na natječaj. Znate šta, zapravo moram priznati da nemam pozitivne brojke u ovom trenutku. Konkretno za Kreativnu Europu se prijavilo 3 korisnika iz Splita. Dobili su dobre evaluacijske listiće, ali sad će doraditi prijavu pa ćemo, mislim, radimo sa njima na tome da se to malo poboljša, pa se nadam da će na ovom natječajnom roku koji će biti u studenom uistinu i uspjeti dobiti bolje rezultate. Kreativna Europa program je koji traje 7 godina, odnosno do 2020. i podupire europsku kinematografiju te kulturni i kreativni sektor s ciljem njihovog doprinosa održivom rastu i zapošljavanju. Namijenjen je kulturnim organizacijama i institucijama kroz koje se planira sudjelovanje više od 300 tisuća umjetnika i kulturnih djelatnika u samom programu. I za sam kraj vijesti prisjetimo se važnih tema dana. Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja otvorio završnu konferenciju projekta Holistik i pustio u pogon kamere koje će služiti za nadzor šumskih požara. Gradonačelnik Splita Ivo Baldasar uručio javna priznanja medalje grada Splita trojici splitskih policijskih službenika. Do kraja godine bit će završena obnova pročelja gimnazije u Kaštel Novom. Marijana Petir pokrenula postupak za isključenje Krešimira Beljaka iz HSS-a. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste i danas pratili vijesti televizije Jadran. Do sutra, lijep pozdrav!